Dobar dan, poštovani gledaoci. Bosna i Hercegovina je u znaku bijelih traka. Sjećanje je to na dan kada su 92. godine srpske vlasti naredile nesrpskom stanovništvu u Prijedoru da se označi bijelim trakama, a na kućama istaknu bijele čaršafe. Bila je to jasna namjera da se obilježe svi oni koji će kasnije biti proganjani, zatvarani, mučeni i ubijani. Ove godine akcenat obilježavanja stavljen je na borbu roditelja ubijene djece Prijedora za izgradnju spomen obilježja. Već dvije godine čeka se na odluku gradske uprave da izda odobrenje. Ove godine najvažniji skup ne samo u Prijedoru, već u čitavoj regiji. Ovdje su mladi iz čitave Bosne i Hercegovine, svih vjera i nacija, sa zahtjevom da se djeci koja su ubijena ovdje 92. tokom ratnih stradanja, razaranja i sve nesreće koja se desila ovdje, da se digne spomenik. U Prijedoru su ubijene 3173 osobe, a više od 30.000 prošlo ih je kroz logore. Tokom rata Prijedorčani nesrpske nacionalnosti su ubijani, maltretirani, izgladnjivani i zatvarani u logore, najčešće u Trnopolje, Omarska i Manjača. Mi smo ovdje došli iz Sarajeva da dademo podršku ovim preživjelim žrtvama ovog užasnog progona, posebno pijetet prema ubijenoj djeci Prijedora. I moram da kažem da sam ja danas bila izuzetno tužna zato što sam ovdje bila suočena sa kulturom laži, kulturom poricanja i negiranja onog što se ovdje dogodilo. Iz Udruženja porodica žrtava smatraju kako je obilježavanje ovog dana izuzetno značajno da zločini počinjeni na području Prijedora nikada ne bi bili zaboravljeni. Kultura sjećanja kod nas je negdje još uvijek u zapečku. Nemamo kulture, nemamo pravilnog suočavanja sa prošlošću. Od kraja maja do kraja avgusta 92. godine u Prijedoru su ubijena 102 djeteta i 256 žena. Najveći broj ubijenih, tačnije 842, pronađeno je u masovnim grobnicama Tomašica i Jakarina Kosa. Za zločine u Prijedoru te u logorima Omarska, Keraterm i Trnopolje pred pravosuđem ICT-a na najveće zatvorske kazne za ratne zločine u Hagu osuđeni su Milomir Stakić, Radoslav Brđanin te Zoran Žigić. Dan bijelih traka obilježen je širom Bosne i Hercegovine. U Mostaru aktivisti brojnih udruženja na Trgu Musala dijelili su bijele trake građanima. Obilježavanju se pridružio i klub skakača u vodu Mostari. Tačno u podne članovu kluba Adis Boškajlo sa bijelom trakom oko ruke izvao je simboličan skok sa Starog mosta. Ovo je solidarnost sa građanima Prijedora koji su preživjeli nakon ovog uvoda, odvođenja, privođenja, logore, zlostavljanja, ubijanja. Ovo je podsjećanje da nikad ne zaboravimo žrtve prijedorske. Zajedno protiv fašizma, naziv akcije kojom je Dan bijelih traka obilježen u Sarajevu, građanima su dijeljene bijele trake, a postavljeni i plakat na kome su mogli upisivati svoje poruke, a koji će biti poklonjen nekom od muzeja u Sarajevu na trajno čuvanje. Akciju podizanja svijesti o dešavanjima u Prijedoru organizovali su Udruženje žrtava i svjedoka genocida, Udruženje pokret Majke Enklava Srebrenica i Žepa i Udruženje roditelja ubijene djece Opkoljenog Sarajeva. 31. maj 1992. jeste dan kada je srpska vlast u Prijedoru putem radija, znači natjerala sve nesrpsko stanovništvo da se obilježe bijelom trakom. Ali to nije kad je rat počeo u Prijedoru, u općini Prijedor. Mi smo već maja 24. bili u logorima. Tako da su nas i prije toga označili, ne bijelom trakom, ali bijela traka je bila zadnji korak da oni koji već nisu ubili ili protjerali iz njihovih kuća, da ih znači stave na njih u svoje mjesto i da ih protjeraju. Pokušavamo da se to ne zaboravi, pokušavamo dati podršku Prijedorčanima da bar dobiju spomenik djeci ubijenoj, koji je preko 102 djece, da imaju sjećanje porodice na ubijenu djecu. Ovo je naš pokušaj da otrgnemo od zaborava, a ujedno i da upozorimo javnost da fašizam u Bosni i Hercegovini još uvijek živi, da one koje njeguju fašističke ideje još uvijek u Bosni i Hercegovini igraju jako važnu ulogu i da cijelo društvo se mora probuditi kako bi taj dio fašizma zatrli u onom dijelu koji je moguće
da mi kao društvo uradimo. I mi, majke, dok smo god žive, mi ćemo svaki dan biti uspavani, posebno građane Bosne i Hercegovine. Ne smije se zaboraviti, ne smijemo dozvoliti da ne smije se ponoviti, ali moramo se sjećati onoga, jer sjećanje koga ubije, ubilo ga i pamćenje. Učenici osnovne škole Fatima Gunić iz Sarajeva izveli su performans ispred Sarajevske katedrale, koji su podsjetili na 102 učenika iz Prijedora, čiji su životi svirepo prekinuti. Školsko zvono oglasilo je početak časa, ali klupe su bile prazne jer ove djece već odavno nema. Bili su, kako je rečeno, pupoljci kojima nisu dali da procvjetaju, prijedorski pupoljci koji bi danas bili profesori, ljekari, sportisti. Duračović Enes, Ejuković Eris, Hadžić Jasin, Karadžić Elvić, Matanović Zoran, u znak sjećanja, suosjećanja i kao simbol trajne borbe protiv fašizma i diskriminacije na osnovu drugačijeg identiteta te poricanja zločina, omladinski pokret Revolt kao dio inicijative Jer me se tiče organizovao je u centru Tuzle obilježavanje Dana bijelih traka. Članovima Revolta pridružili su se i studenti Tuzlanskog univerziteta. Mi kao mladi ljudi trebamo da vodimo računa o ovakvim stvarima, kao što je obilježavanje jeli Dana bijelih traka. Nažalost, to se desilo i to trebamo sačuvati od zabora da se ne bi ponovilo. Naravno, trebamo oprostiti jer smo veći ljudi od zločinaca. Dan bijelih traka obilježen je u Banjoj Luci prilikom podjele starih telefonskih imenika sa imenima nestalih i stradalih Prijedorčana. Jedan nezadovoljni građanin napravio je manji incident. Neprijatnost je doživjela i Florence Hartman u jednom od kafića. Nisu je htjeli poslužiti jer je nosila bijelu traku. Ja se borim, uvijek se borim. Jer ovdje su naši djedovi, oči. To su mrtvi ljudi. Šta ne, ja se izvinjam, ovo je ovo neću. I ove godine smo obilježavanjem Dana bijelih traka u Banja Luci pokušali skrenuti pažnju na zahtjeve i civilnih i povratničkih udruga i udruženja da se u Prijedoru, u centru, u političkom centru, ne negdje tamo na periferiji, podigne spomenik za 102 ubijene djece. Bijela traka je bio znak, zadnji znak pred kojih je trebalo zaustaviti ih najavljeni zločini. Nažalost, nije to urađeno.